današnje vrtu u Osijeku slijedi jedna svečanost prije početka utakmice. Priznanja koja će uručiti čelnici Saveza, isto tako i izbornik i kapetan naše nacionalne momčadi. Rekli smo da je najvažnije pomoći stradalnicima u poplavljenim područjima. Jedan veliki pljesak za sve njih. Načelniku općine Gunja, gospodinu Hrvoju Luciću. Ček, s prigodom pomoći, naravno, u ime Hrvatskog nogometnog saveza uručit će predsjednik saveza, gospodin Davor Šuker. Svima koji su, nažalost, prisilno morali napustiti svoje domove, od srca želimo da se svojim kućama što prije i vrate. Hvala svima koji na bilo koji način pomažu, koji su to već učinili. Pomoć je dragocjena i neophodna. Robertu Marku, izvršnom predsjedniku Hrvatskog Crvenog križa, priznanje će uručiti dopredsjednik Hrvatskog nogometnog saveza, gospodin Ante Vučebilović Šimunović. Načelniku općine Cerne, gospodinu Goranu Begoviću, ček će uručiti izbornik hrvatske nogometne vrste, Niko Kovač. Čeki priznanje velečasnom Ivici Rebiću, ravnatelja Caritasa Čakovačko-Osječke nadbiskupije. Hvala svima još jednom koji su pomogli, koji to čine i dalje, koji će to činiti i u buduće, svima kojima je pomoć neophodna. Dame i gospodo, pozdravimo himnu države Mali.
Dragi posjetitelji, poštovani navijači hrvatske nogometne reprezentacije, sigurni smo. Slava im. Hrvatska! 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 Na jedan pobjeda naše reprezentacije koje naravno želimo puno sreće, puno sportskih uspjeha i pobjeda na predstojećem svjetskom prvenstvu u Brazilu. A gostima iz prijateljskog Malija također puno sreće u njihovim budućim utakmicama i natjecanjima. Le match est fini avec un résultat 2-1 pour la Croatie. Nous souhaitons un bon voyage à l'équipe de Croatie, à la Coupe du Monde au Brésil, mais également à l'équipe du Mali. Nous leur souhaitons beaucoup de succès sportif dans le futur. Presidno hvala vama, poštovani posjetitelji, što ste danas bili u Gradskom vrtu, podrili reprezentaciju, ali pomogli onima kojima je trenutno pomoć najpotrebnija. Hvala, sretno i doviđenja!